Šta se dogodilo sa kubanskim cigarom? Mm. Koja je to priča? Svi priča nešto kineze spominju. Ovo, ono, u, jednom šta... ti, u jednom trenutku ti Habanos, znači glavni eksporter, eksporter uh -huh. kubanske cigare koji ti objedinjuje sve kubanske brendove. On u jednom trenutku dolazi u nezavidnu financijsku situaciju i tu se sada Kuba kao zemlja ima veliki problem i sa egzodusom stanovništva i sa Manipulacijom polja. I ja sam čak u jednom trenutku upoznao jednog direktora svih tih polja, znači na Kubi, Pinjane Rio, Velta, Bajo, Santa Clara. To su sve te prekrasne poljane, polja gdje se, gdje se uzgaja fantastičan duhan, kubanski. I a, problem je u tome što oni u jednom trenutku nemaju hrane, nemaju ljudi, nemaju I radne je. snage. Nema, nema tko to raditi. I bez ljudi možeš se na glavu postaviti, možeš imati e, najbolju zemlju na svijetu. Oh, da. Ali ne možeš napraviti ništa. Da. Ako nema onih koji mogu, koji mogu e, raditi s time. I e, oni su u tom trenutku na, išli raditi radit, radit rebranding da se pretvori u ekskluzivan brand, ekskluzivne brendove, ko Hiba, Trinidad, ostali, i dignu cijenu na temelju ničega. Aha i onda će oni to reeksportat za svog novog partnera, kineskog partnera, koji je ušao u vlasništvo sa Habanosom. Ne, radi s kinezima, to nije baš samo tako. Oni su jako, jako, ne znam jesi radio s njima, jako ne. business strict. Jako business strict. Znači, neko će reći da su, su zločesti, ali neko će reći da su jako business strict. Sad ti odluči koji je od to dvoje. I oni su ti ovoga, počeli ucijenjivati djelomično Habanos, eksportiraju njihovu robu, onaj minimum onoga što oni mogu proizvesti, rade branding, ali da za prodaju u je bila prodava što manje cigara, zaradi što više novaca. To je bila logika. Znači, uzmeš cigaru koja je koštala 30, 30 eura po stiku, sada košta 110-120 eura po stiku. Što se je promijenilo u toj cigari? Ništa kvaliteta može biti ili jednaka ili lošija. Už. Ja sam u tom trenutku najveći kubanski ambasador. Ja samo kubanske cigare snimam. Doslovno, cijelo mm. vrijeme. Ovo nema smisla. imaš cijela ta priča je u biti prijetvorna priča. Ljudi sada kupuju cigare jer očekuju čuda od te cigare. Da, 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 da. Znaš, a ti imaš, onda dođeš recimo ko sa talijanskim autima. Mm. Dođeš i kupiš uh, taj auto, kupiš tu cigaru i ona je začepljena. I to je ok, ako ti kupiš 25 komada u boksu i tebi su dvije, tri začepljene. Znači nisu dobro konstrukcijski torserador koji je moto, nije dobro to napravio. Ali ovoga, ako kupiš jednu cigaru ti si sebi došao priuštiti jednu cigaru. Ona populacija koja mene prati, koji gledaju to i žele ući u lifestyle od cigara, on želi od mene, on meni vjeruje, on želi sigurnost nekakvu. On želi da. cigaru koja će biti, znaš ako on plati nju 15 eura, 20 eura, on nju očekuje da je dobra. Znaš da je ona prošla check, da je da. prošla draw test, Znaš da je prošlo sve stvari koje kubanske cigare I ovoga, ti to ne dobiješ. Čovjek dođe, kupi si cigaru, ništa, neupotrebljiva. Imaš cigarnidle, pokušavaš je probušiti, pokušavaš je otvoriti, koma, gotovo. Wow. E, eh, i to ti je bio problem ovoga, e, kubanske cigare su u tom trenutku počele padat i otkad sam ja pokrenuo kanal, ja sam radio statistiku, e, opet s svim svojim prijateljima koji radi upravo to, a, ovoga, istražuje tržište, napravili smo to da smo vidjeli da je između 2021. i 2022. treće i četvrte strahovit pad kubanske cigara, ne samo zbog cijene i prije toga, nego isto zbog toga što je velika ponuda onoga što nisu kubanske cigare i puno priče o tome. Ti si ljudima dao alternativu. Ti si njima dao alternativu, jeftiniju alternativu, a ona se toliko tehnološki razvijala da je postala i kvalitativna alternativa.